U studiju pozdravljam gospodina Matu Bekavca, predstavnika lista Hrvatske čiste stranke prava. Gospodine Bekavac, dobar vam dan. Ja vas pozdravljam, dobar dan i pozdravljam slušatelje i gledatelje. Evo, gospodine Bekavac, ukoliko vam građani daju povjerenje, ukoliko ćete imati priliku participirati u nove vlasti, na koji način ćete provoditi gospodarsku politiku? Pa, ja se nadam da ćemo dobiti povjerenje od građana, ali ja neću govoriti o sadašnjem stanju u gospodarstvu, nego ću upravo spomenuti što bi mi činili u gospodarstvu. Mi smatramo da bi trebalo napraviti korijenite promjene u svim sektorima gospodarstva. Prvenstveno smatram da treba prilagoditi kompletnu politiku gospodarsku ka proizvodnji. Jer bez proizvodnje, bez stvaranja novih vrijednosti nema oporavka. Nema izvoza, a sa izvozom i prihodom izvoza se može plaćati uvoz. Mi smo poljoprivredna zemlja u kojoj se prije moguće 30 godina obrađivalo oko 3 milijuna hektara površina, a sada je 1.200.000 hektara. Znači, puno smo unazad, stoga smo jedni od najvećih uvoznika hrane. A tu je naš najveći resurs, gdje ne treba puno ulagati, nego treba jednostavno osmisliti politiku da se više proizvodi i radi. Znači, prerađivačka industrija upravo u poljoprivredi gdje imamo resurs. Onda imamo druge komparativne prednosti u gospodarstvu, recimo to je naše more. Mi odmah ćemo proglasiti gospodarski pojas, što znači danas drugi prihoduju izlovom ribe i drugih bogatstava koje tih 25.000 kvadratnih kilometara našega mora drugi koriste. Znači, mi ćemo svakako napraviti tu jednu apsolutnu promjenu. To su te naše komparativne prednosti. Što se tiče socijalne politike, u vašem programu koje su ključne točke te socijalne politike? Pa u socijalnoj politici smatramo sljedeće, da je prioritet svih politika nataliteta. Već prije također više desetljeća jedan naš svećenik Ante Baković je ukazivao na taj problem našeg deficita, našeg manjka u porodu, u rađanju djece. Prema tome, mislim da tu treba upravo napraviti jednu promjenu, korijenitu promjenu u vrednovanju obitelji, u vrednovanju majke, u vrednovanju općenito nataliteta, a to se postiže upravo određenim mjerama, poreznom politikom, oslobađanjem recimo žena da ne radu nedjeljom, što inače to u ovoj prvoj točki bi trebalo govoriti kakva bi mi bila država i kakva mi jesmo država da vam neko drugi određuje radno vrijeme. Prema tome, gdje mama nije uz obitelj, barem nedjeljom, mi smo kao jedno roblje. Znači, nužno je napraviti jednu promjenu. Spomenuo sam tu poreznu politiku. Nelogično je da se plaća porez na mlijeko, odnosno ne na mlijeko, nego na cipelice ili na odjeću, kao na jahtu ili avion ili tako nešto, ili alkohol. Tu bi mogli puno govoriti. Onda sad još jednu samo rečenicu. Problem su umirovljenici. Ovo je nedozvoljeno da je ovako niska jadna mirovina za 830.000 građana Hrvatske države ima mirovinu manju od 3.000. Znači, nužno je mijenjati sve to. Što se tiče Europske unije, ali HČSP za ulazak u Europsku uniju i na koji način bi Hrvatska trebala voditi politiku prema Europskoj uniji? Pa vidite, Hrvatska je srednjoevropska država, a ne onako kako drugi je svrstavaju u neke jugosfere i istočni Balkan i šta te ga ja znam, zapadni Balkan, kako ga sve nazivaju. Hrvatska država je bila evropska gotovo veći dio svoje povijesti. Počevši od 1102. godine pa do 1918. bila je u jednoj konfederaciji evropska država. Po svom kulturološkom izgradnji i mentalitetu, identitetu, ona je i sada evropska država. Ali s obzirom na sve načine na koji danas kad se sjećamo Vukovara i naših generala, onda vidimo kakva je ta Europa prema hrvatskom narodu i hrvatskoj državi. To je samo primjer,
a mogli bi navoditi mnogo primjera, i zato mi nismo za Europsku uniju. I još tome možemo samo dodati ovu situaciju koja se sad događa i u Grčkoj, i u Italiji, i u Portugalu, i u Španjolskoj, i u Irskoj, i tako će to zahvatiti. To je jučer bilo i u Mađarskoj i druge. Kad razgovarate i sa susjedima Slovencima, niko nije baš zadovoljan. Evo, kad ste spomenuli susjede, na koji način bi trebali voditi politiku prema susjedima, regulirati odnose u regiji, treba li tu išta mijenjati? Pa vidite jednu stvar, treba mijenjati. Nedozvoljeno je ono što je naš ministar vanjskih poslova i naša premijerka kazali prije jedno mjesec dana, da će Srbiji sve ustupiti kako bi lakše došli oni u Uniju nego što su nama Slovenci radili. Mislim da je to nedozvoljeno. Treba biti principijelan. Sve ono što su drugi od nas tražili da mi napravimo, a osobito mi sa Srbijom imamo još uvijek nesređene odnose. Evo i danas ova tragedija. Pa niko nije kazao, oprostite, mi smo zaista napravili zločin, razorili grad, pobili vašu mladost, unazadili sve to. Prema tome, nužno je mijenjati neke odnose, u svakom slučaju miroljubive, u svakom slučaju prijateljske, ali čist račun, duga ljubav. Znači, na čistom računu i čistim odnosima treba graditi jedan odnos sa svojim susjedima. U redu. Gospodine Bekavac, evo slijedi niz pitanja na koje bi vas molila samo da mi odgovorite sa da ili ne. Može? Da, kako ne, izvolite. Evo, jeste li za smanjenje broja općina i županija? Da, svakako smo za smanjenje uopće trošitelja proračuna. Jeste li za smanjenje broja zaposlenih u državnoj upravi? Tu treba sada izbalansirati da i ne. Ajmo kratko i da i ne. Pa evo, vidite, radi se o tome. Ukoliko neko nije sposoban da obavlja određenu svoj zadatak, sigurno da treba biti zamijenjen i smijenjen. A inače, treba biti učinkovitija, treba biti odgovornija. Na svim područjima života mi u Hrvatskoj moramo biti mnogo odgovorniji. Jeste li za smanjenje doprinosa na plaću? Da, svakako. Jeste li za ukidanje povlaštenih mirovina? 180.000 ima povlaštenih i zaslužnih mirovina. To obavezno treba mijenjati i ukinuti. Jeste li za liberalizaciju zakona o radu? Ne. Država tu mora biti principijelna i čuvati interes svog čovjeka, svog radnika, svog državljanina. Jeste li za smanjenje PDV-a? Ne ovaj čas. Naprotiv, trebalo bi napraviti najmanje 3 grupe PDV-a. Najmanje, znači treba ići sa PDV-om, ukinuti ga na određenim područjima, a na drugima ga treba dignuti i opet znatno dignuti. Omogućavanje predsjedničkog veta na zakone? Ne. Revizija registra branitelja? Da. Uvođenje poreza na dobit banaka? Da. Legalizaciju istospolnih brakova? Bože, oslobodi nas toga. To nije ni u hrvatskoj kulturi, jer svako dijete će imati mamu i tatu. Prema tome, to odmah ukidamo. Taj zakon odmah mijenjamo. Jeste li za nastavak gradnje Pelješkog mosta? Svakako. Evo, gospodine Bekavac, imate još minutu. Ja bih vas molila, evo, ovo je vaša kamera. Možete se obratiti svojim biračanima, građanima i poručiti im što god želite. Pa evo, ja bih prvo pozdravio sve one koji, i pozivam ih, sve da iziđu na izbore. Ali s obzirom na djelovanje i rad Hrvatske čiste stranke prava, nadam se da će nas prepoznati. Mi smo sada u jednoj koaliciji sa Hrvatskom strankom prava dr. Ante Starčević, pa smo to nazvali pravaški kišobran. I nadam se da će i drugi po taj kišobran doći i da ćemo imati jedan značajan isječak u donošenju odluka koje će unaprijediti i razriješiti sadašnje probleme u Hrvatskoj državi. Stoga, dragi građani Republike Hrvatske, Hrvatice i Hrvati, izađite na izbore, nemojte ostati kući i nemojte sutra kritizirati da niste imali priliku ni način kome dati vaš glas. Mi zahvaljujemo ako to dadete nama povjerenje i čvrsto vam obećajem da će Hrvatska čista stranka prava i Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević, kako mi to nazivamo, hrvatski pravaški kišobran, uistinu opravda to vaše povjerenje. Gospodine Bekavac, puno vam hvala. Hvala i vama. Evo, bilo je ovo predstavljanje liste Hrvatske čiste stranke prava.